Njemački je nogometni savez pripremio dan otvorenih vrata za medije, na kojem je bio i naš dopisnik Dejan Đukić i provjerio kako izgleda velebni stadion o kojem svi govore i koji otvara Euro 2024. U Minhenu i u Njemačkoj sve je spremno za početak europskog nogometnog prvenstva. Ovdje u Minhenu na Allianz Areni u tijeku su završne pripreme, radovi na onim posljednjim sitnim detaljima kako bi se svi osjećali ugodno i kako bi im bilo lijepo u ovom prazniku nogometa. Smještajni kapaciteti odavno su popunjeni, traži se ulaznica više i svi u jednom dobrom duhu dočekuju ovo sportsko natjecanje. A što smo mi zabilježili kako je ovih dana u glavnom gradu Bavarske, pogledajte u našem prilogu. Ovaj veliki sportski događaj kreće utakmicom između domaćina Njemačke i reprezentacije Škotske na stadionu koji je nekad bio poznat kao Allianz Arena, no sada nosi novo ime. Za vrijeme trajanja prvenstva zvaće se Munich Football Arena. Ova impozantna građevina sa svojim prepoznatljivim svjetlosnim fasadama domaćin je prvog meča turnira. Uzbuđenje se osjeća u zraku dok navijači iz cijele Europe pristižu kako bi podržali svoje reprezentacije. Munich Football Arena može primiti 66.000 gledatelja za utakmice Eura, iako inače ima kapacitet od 75.024 gledatelja za domaće utakmice i 70.000 za međunarodne utakmice. Stadion je završen 2005. godine uz trošak od 340 milijuna eura. Poznat je po svojoj jedinstvenoj fasadi od plastičnih panela koja može mijenjati boje ovisno o tome koja ekipa igra. A evo nije loše ni vidjeti kako to sve izgleda iz ove recimo najbolje perspektive gdje sjede stručni stožer, rezervni igrači. Stolice su poprilično udobne. Utakmice će snimati 46 kamera oko terena, a biti će angažiran i jedan helikopter. Akreditirano je 130 medijskih i radijskih kuća, 160 fotografa te 500 predstavnika ostalih medija. Samo za Minhen je bilo oko 25.000 prijava za volontere, a odabrano je njih 1.600 iz 31 zemlje. Samo za otvaranje naručeno je 3.290 tradicionalnih bavarskih pereca. Hrvatska zajednica u Minhenu najbrojnija u inozemstvu sa nestrpljenjem očekuje nastupe naše reprezentacije, a svi oni koji nisu imali sreće doći do ulaznica moći će pratiti prvenstvo na brojnim lokacijama u gradu koje su pripremljene specijalno za ovu prigodu. Evo, pripremamo naravno sve utakmice, prenosimo live, a naravno za našu reprezentaciju, za Vatrene, pripremamo naravno mali program za naše navijače, mogu doći sat vremena ranije, malo s nama poslušati muziku, glazbe i pripremiti se na utakmicu. Mi ćemo i počastiti sa nekim od naših proizvoda, da li će biti pelinkovac i šljiva, vidjet ćemo. I naravno, ako naši dadnu go, bit će sigurno razloga za slavlje. Imamo 24 velika screena i 2 big LED walls, znači 3 puta po 4 metra. Imamo open air bereich, znači imamo vani u bašti. Atmosfera je fenomenalna. Ja mislim da je Minhen jedan veliki grad, da puno ljudi vole nogomet, ima puno Hrvata i mi ovdje očekujemo isto puno Hrvata i volimo donijeti ovdje hrvatsku atmosferu, zajedničku atmosferu i imamo mogućnost da možemo biti vani i unutra. Znamo da je u Njemačkoj malo teško vremenski, imamo teške prognoze. Pozivam sve hrvatske navijače da nam se pridruže i mislim da ćemo u ovoj finoj lokaciji u Sugar Mountain dosta uspjeha osvojiti zajedno s hrvatskom reprezentacijom. Evo, niz ovaj hodnik uskoro će proći neki od najboljih nogometaša svijeta i pokazati nam ono što znaju. U Minhenu je sve spremno za početak Eura 2024. godine, pa uživajmo u sportu, uživajmo u nogometu. Naravno da hoćemo jer nogometna euforija preuzima i Hrvatsku.